Assalamu alaikum i dobro veče. Gledate vijesti. U vladi kantona predstavljena je inicijativa za jačanje domaće proizvodnje. Izdvojena sredstva za uređenje prostorija hitne pomoći. Osigurana sredstva za dionicu autoputa kroz Tešanj. Visoke temperature donose rizike, neophodan oprez. Inicijativa za jačanje domaće proizvodnje i stvaranje samoodržive ekonomije Bosne i Hercegovine simboličnog naziva Mi to možemo, koja je na platformi Sarajevo Biznis Foruma okupila grupu domaćih eksperata iz različitih oblasti, prezentirana je i predstavnicima vlade Zeničko-Dobojskog kantona. Radi se o dokumentu sa ključnim smjernicama koje treba poduzeti kako bi se ublažile negativne posljedice izazvane pandemijom koronavirusa i prevazišla ekonomska kriza u Bosni i Hercegovini. Predstavljanje inicijative Mi to možemo vladi Zeničko-Dobojskog kantona prvi su koraci ka jačanju javno-privatnog partnerstva u ovom kantonu, a sve sa namjerom njihove uske saradnje kako bi se zajednički i većom međusobnom podrškom radilo na jačanju privrede. Ova inicijativa nudi konkretne smjernice kako pospješiti domaću proizvodnju, intenzivirati poljoprivredu te maksimalno koristiti vlastite resurse. Mislim da kriza prouzrokovana COVID-19 je velika šansa za rekonstrukciju BH ekonomije, za reformu. Mislim da činjenica da 2,7 milijarde maraka na godišnjem nivou koje naša ekonomija gubi samo po pitanju hrane i lijekova, da je to prevelik gubitak i da je krajnje vrijeme da se okrenemo svojim proizvođačima, svojim proizvodima, da otvorimo malo bolji ambijent za svoju privredu, da se napravi bolji ambijent za naše korporacije koje su uspješne u svijetu, a imaju probleme da se prošire u Bosni i Hercegovini. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona u proteklom je periodu usmjeravala značajna financijska sredstva za razvoj privrede, te posebno poljoprivrede kao njene strateške grane. Također, kao što je tokom pandemije koronavirusa vlada uvažavala stavove medicinske struke u borbi da se zaštiti zdravlje i životi stanovništva, u narednom će periodu slušati i mišljenja stručnjaka iz oblasti ekonomije, a sve kako bi se radilo na jačanju poslovanja te osiguravanju zaliha zdrave hrane, istaknuto je na ovom sastanku. Sa druge strane, zajednička su nastojanja da se probudi i svijest stanovništva o potrebi kupovine proizvoda iz svoje zemlje. Ovo treba da bude prilika da zaista pozovemo i naše građane da kupuju, da koriste domaće proizvode, jer se je pokazalo u kriznim situacijama da bez domaće proizvodnje jako teško možemo zadovoljiti one osnovne potrebe, jer svaka država je u ovo vrijeme povukla određene poteze i zaštitila je svoje potrošače, odnosno zabranila izvoz određenih proizvoda koji su nam bili potrebni. U tom dijelu jačanje naše proizvodnje je jako bitno kako sa aspekta države, tako i sa aspekta krajnjih potrošača i mislim da mi moramo svoju svijest u dijelu kupujemo i koristimo domaće povećati na veći nivo, jer mi više nismo u situaciji da biramo bolje. Proizvodi koji se dolaze iz Bosne i Hercegovine zasigurno su jedni od najboljih. Ovo je velika šansa. Ovo je velika šansa. Svijet neće biti isti kao što je bio. Idemo u novu ekonomiju gdje će sve zemlje, ovo što mi danas promovišemo, svi će promovisati da imaju strateške proizvode na domak svoje ruke, a ne da zavise o nekoj medicinskoj opremi, o hrani iz dalekih zemalja, istoka ili bilo gdje drugo. Mi moramo te stvari imati na području Bosne i Hercegovine. Vrijeme je da se krene sa proizvodnjom određenih proizvoda koje je neophodno imati u granicama Bosne i Hercegovine. Stabilan bankarski sektor i institucije omogućavaju da se ona razvija, a u narednom periodu potrebno je odrediti kompanije, odnosno lidere, koje će organizirati određenu domaću proizvodnju, poručeno je sa ovog sastanka. Općina Kakanj izdvojila je 35.000 konvertibilnih maraka u svrhu uređenja prostorija hitne pomoći. Načelnik općine Kakanj donio je zaključak kojim se zadužuje javna ustanova Dom zdravlja Kakanj da u ime općine Kakanj izvrši implementaciju namjenskih sredstava u iznosu od 35.000 konvertibilnih maraka u svrhu uređenja prostorija hitne pomoći.
Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić i federalni ministar razvoja poduzetništva i obrta Amir Zukić posjetili su danas Tešan gdje su se susreli sa načelnikom općine Suadom Huskićem i privrednicima. Razgovarano je o javnim infrastrukturnim radovima i investicijama u Tešnju kao i o uticaju pandemije koronavirusa na oblast zdravstva i ekonomiju općine. U Tešnju je danas razgovarano o strateškim projektima u toj općini koji se tiču izgradnje 110 kilovatne trafostanice uz naselje Jelah u poslovnoj zoni Glinište, a u tom smislu, kako je rečeno, otkočen je proces na investicijama i može se očekivati ubrzo početak izgradnje trafostanice. Također razgovarano je i o izgradnji kružnog toka u Jelahu te priključku poslovne zone na magistralnu cestu, ali i o izgradnji koridora 5C. Premijer Federacije je potvrdio da su jučer banke odobrile sredstva za izgradnju dionice od Medakova u Tešnju do iznad Žepča dužine 41 km, za što je odobreno 340 miliona eura plus 60 miliona eura koliko je osigurano ranije. Ukupno 400 miliona eura će u naredne 3 godine biti uloženo u ovom dijelu Federacije BiH. Sada slijedi tehničko rješavanje izvlaštenja i projektiranja te dionice, što je pri kraju kako bi se do nove godine otvorio tender za izgradnju, pojasnio je premijer. Iz federalnog budžeta kao pomoć privredi u Tešnju kroz korona zakon osigurano je 3,6 miliona konvertibilnih maraka. 9 posmrtnih ostataka identifikovanih žrtava genocida u Srebrenici biće ukopano na kolektivnoj dženazi 11. jula u Memorijalnom centru Srebrenica Potočari, potvrđeno iz komunalnog preduzeća Gradska groblja Visoko. Kolona sa tijelima stradalih Srebreničana kreće u četvrtak 9. jula u 10 sati iz Visokog. Trasa kolone biće ista kao i prethodnih godina. Kolona će se kratko zadržati u Ilijašu, a nakon toga u Vogošći. Kolona će se zadržati i ispred zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine, te kratko kod spomenika ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva i kod Markala. Ove godine kolona će se zaustaviti 5 minuta pred vijećnicom, gdje će grad Sarajevo odati počast žrtvama genocida. Nakon toga kolona ide preko Romanije prema Potočarima, gdje će 11. jula biti ukopano 9 žrtava genocida. Ljetni period zahtjeva određeni režim prehrane zbog specifičnih potreba organizma. Za vrijeme visokih temperatura jako je važno prehranu prilagoditi trenutnim uslovima kako bi sačuvali zdravlje i izbjegli neželjene posljedice koje sa sobom nosi nepravilna i neuravnotežena ishrana. Visoke ljetne temperature koje rezultiraju povišenom temperaturom tijela, a potom i znojenjem, mogu dovesti do pretjeranog gubitka tjelesnih tekućina, odnosno dehidracije tijela. Simptomi su glavobolja, suha koža, suha usta, ubrzani otkucaj srca, grčevi u nogama i rukama, mučnina, povraćanje. Na dehidraciju su posebno osjetljiva djeca, osobe starije životne dobi i osobe oslabljenog imuniteta. Stoga je ljeti prije svega jako važno voditi računa o pravilnoj i dovoljnoj hidraciji organizma. Osim vodom, odnosno koju trebate u ljetnim mjesecima unositi od 8 do 10 čaša dnevno minimalno, možete svoj, znači, gubitak tečnosti nadoknaditi i unosom voća i povrća bogatog vodom, kojeg, dakle, u ovim ljetnim mjesecima svakako ima u izobilju, tu treba maksimalno iskoristiti. Prije svega, evo, sezonski lubenice, dinje, breskve, ne znam, paradajz, krastavac, paprike i tako dalje. Dakle, trudite se maksimalno iskoristiti ne samo zbog vode, nego i zbog bogatstva vitaminima, mineralima, antioksidansima koji su nam prijeko potrebni u ovim ljetnim mjesecima i kao zaštita tijela od slobodnih radikala koji nastaju uslijed pretjeranog izlaganja štetnim sunčevim zrakama. Osim vodom, povećane potrebe za tečnošću ljeti možemo nadoknaditi cijeđenim nezaslađenim voćnim sokovima, aromatiziranim vodama, izotoničnim napicima, fermentiranim mliječnim proizvodima niskog udjela masti, ali i supama i povrtnim čorbama. Naravno, voda je najbolje piće za rehidraciju, bez dodatnih kalorija. Trudite se tokom ljetnih mjeseci piti minimalno 8 do 10 čaša vode dnevno, tvrde stručnjaci. Sva ta ljetna prehrana treba da bude usmjerena posebno, dakle, u ovim ljetnim mjesecima, bogata nutrijentima, odnosno asiromašna mastima i nekakvim
teškim sastojcima u tim obrocima. Dakle, ljeti treba izbjegavati obilne obroke, treba izbjegavati masnu prženu hranu, što više, dakle, se usmjeriti na sezonsku, svježu hranu, izbjegavati preslanu, prezačinjenu hranu, izbjegavati suhomesnate proizvode, zaslađene napitke, sokove, gazirane napitke, alkoholna pića svakako, pića bogata kofeinom, opet od opasnosti od dehidracije, što nam isto čini i ova masna, teška hrana koja preopterećava našu probavu, pa tako i uzrokuje pojačano, ajmo reći, znojenje i tako može doći opet do dehidracije. Iz instituta upozoravaju da zbog visokih temperatura ljeti posebno treba paziti na lahko kvarljivu hranu i njeno pravilno skladištenje. U vožnji ili prilikom odlaska na izlet koristite prijenosne hladnjake za pravilno skladištenje hrane. Voće, povrće, ruke i površine na kojima se priprema hrana treba uvijek dobro oprati, sve sa ciljem očuvanja zdravlja. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Federacije BiH, u protekla 24 sata u Federaciji BiH testirana su 1053 uzorka, od kojih su 123 pozitivna na koronavirus. Novi slučajevi registrirani su u Tuzlanskom, Zeničko-Dobojskom, Hercegovačko-Neretvanskom, Srednjobosanskom, Unsko-Sanskom, Bosansko-Podrinjskom i kantonu Sarajevo. U Federaciji BiH do sada je testirano 63.237 uzoraka, a koronavirus je potvrđen kod 3.014 osoba. Hiljade demonstranata sukobilo se sinoć u Beogradu s policijom nakon uvođenja novih restriktivnih mjera. Demonstranti su između ostalog zahtijevali ostavku srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića, optuživši ga za nevladanje situacijom. Prema informacijama srbijanskih medija, povrijeđeno je 13 policajaca i 7 civila, a za večeras je najavljeno novo okupljanje. Svjetska zdravstvena organizacija je saopćila kako će njihovi stručnjaci za vikend otputovati u Kinu, gdje će otvoriti istraživanje o porijeklu novog koronavirusa i otkriti kako je prenesen sa životinja na ljude. Kina je od početka ove godine žestoko kritikovana zbog zakašnjele reakcije na virus, te je nekolicina država, između ostalog i Sjedinjene Američke Države, osudile vlast Kine da su krili pojavu koronavirusa. Toliko u večerašnjem izdanju vijesti. Hvala na pažnji i doviđenja.